Сейчас ты! Бог! Стоп! Barutane 1991. godine i želim posebno zahvaliti gospođi Stančin na krasnom emotivnom govoru, govoru koji je ušao u samu bit zbog čega smo se mi danas ovdje okupili i sjećanje i na vašega oca i na sve druge poginule hrvatske branitelje je trajna obaveza svih nas, bili mi na lokalnoj, županijskoj, nacionalnoj razini, oni koji su dobili povjerenje građana da vode Hrvatsku, ali da cijelo vrijeme njeguju baštine, poštuju herojstvo hrvatskih branitelja i vrijednosti Domovinskog rata i naravno brigu za naše nestale, a to radimo kontinuirano u partnerstvu sa svim udrugama nestalih hrvatskih branitelja. Ne samo središte Bjelovarsko-bilogorske županije, nego koliko se razvija, koliko koristi svoje potencijale i koliko ste organizirali upravljanje gradom na način koji je blizak građanima, koji ih rasterećuje u smislu davanja, a koji stalno donosi nove kvalitete života. Također mi je izuzetno drago da nakon ovih lokalnih izbora vidim jednu veliku sinergiju i suradnju između županije i grada, i vjerujem da ćete upravo i vi, gradonačelniče i župane, kao ljudi u najboljim, ja bih rekao, najsnažnijim, najagilnijim godinama vašeg političkog i profesionalnog razvoja, dati vrlo snažan doprinos razvoju godinama koje su pred vama u ovom mandatu. A mi ćemo, naravno, kao Vlada Republike Hrvatske, biti i prijatelj i partner, biti poticatelj, biti ona poveznica i sa nacionalnim izvorima financiranja i sa europskim izvorima financiranja i nastojati učiniti sve što možemo da se vaš i proizvodni i gospodarski potencijal dodatno poveća. Stoga vidim da su za razvoj ovoga kraja bitna četiri segmenta politika. Prvo je razvoj gospodarstva, poduzetništva i proizvodnje koji će dovesti i do više radnih mjesta i naravno i do većega rasta samoga Bjelovara i bjelovarske ekonomije. Drugo je prometno povezivanje grada i županije koje će vam osigurati veću konkurentnost lokalnog gospodarstva. Treće, kvalitetna zdravstvena zaštita i skrb za sve stanovnike ovoga grada i županije. I četvrto, razvoj turističkih, kulturnih, ali kao što smo vidjeli u filmu, i sportskih sadržaja kojima težite i koje mi podupiremo. Razumjeli krizu kroz koju prolazimo svi zajedno zadnjih godinu i pol dana i shvatili odmah na samom početku da moramo djelovati sa velikim odgovorom na veliki problem. A taj veliki problem bio je takve razine globalno i evropski da smo u biti prošli kroz najveću ekonomsku krizu možda u zadnjih 100 godina, da smo prošli kroz najveću zdravstvenu krizu u zadnjih 100 godina i u takvim okolnostima nije bilo mjesta za oklijevanje. Vlada je djelovala brzo, djelovala je snažno, povukli smo poteze kojima smo očuvali radna mjesta. Samo ovdje na vašem području uložili smo 209 milijuna kuna, obuhvatili 1900 poslodavaca, isplatili plaće za 11600 radnika. Koji su naravno efekti tog poteza? Potezi su da smo premostili krizu.
Nije nastao rascjep u društvu, nije došlo do vala otpuštanja, nije došlo do egzistencijalne krize naših obitelji, nije došlo do stečajeva naših poduzeća. U ovoj županiji poljoprivrednicima u zadnjih 5 godina, dakle mandata naše vlade, isplatili 2,1 milijardu kuna. Ono što je posebno važno za Bjelovarsko-bilogorsku županiju, pa i za grad Bjelovar, a to je da je vlada, kao što je obećala u svom programu, pripremila projekt Sjever, kojeg koordinira ministrica Tramišak, projekt koji će okupiti županije sjeverozapada Hrvatske, naravno i Bjelovarsko-bilogorsku županiju. Ukupna vrijednost bit će 15 milijardi kuna. Biće to jasan razvojni okvir koji će vam omogućiti napredak u svim područjima i to na temelju zajedničkog dogovora u suglašenim prioritetima. Da gradite novu gospodarsku zonu, Korenovo, vjerujem da će i ova nekretnina koju je vlada darovala tome naravno pomoći. Projekt koji je vezan za geotermalne izvore, za turizam, koji kandidirate u kontekstu financiranja razvoja turizma iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, je posebno važan. Uzet ćemo ga u obzir, razmatrati, znam da vodite razgovore sa Ministarstvom turizma i poruku koju ste nam poslali, čak ne između redaka, nego ste rekli ovaj projekt je tu spremanje, mislim da moramo adekvatno notirati i uzeti u obzir. Je nastavak izgradnje brze ceste. Brza cesta je važna, ne samo od Farkaševca do Bjelovara, prvih 5 km se gradi, koliko svačam postoje neke žalbe na državnoj komisiji za javne nabave. Kada se one riješi, pristupit će se i izgradnje ovih preostalih 15 km i u tom trenutku vi ste praktički integrirani brzom cestom, povezani ste s glavnim gradom i ta vrsta komunikacije i lakoće dolaska ovdje bit će još jednostavnija, brža i za sve vas korisnija. Mi želimo da se realizira i do Virovitice i da na taj način integriramo i Virovitičko-podravsku županiju i samu Viroviticu i sa Bjelovarom i kasnije na ovom pravcu prema Zagrebu. Znam koliko je važna izgradnja, odnosno završetak opće bolnice Bjelovar. Župan je već sa mnom o tome razgovarao, shvaćan je financijski okvir i sredstva koja smo uložili zajednički, sredstva zbog kojih se županija dodatno zadužila sa 2 kredita. Vidim da nam to predstavlja svojevrsni upitnik u zaokruživanju financijske konstrukcije obaveza koje imate. Vlada će sa svim resorima i financijama i Ministarstvom zdravstva nastojati pronaći rješenje koje će vam pomoći da se projekt realizira, a da vi financijski normalno funkcionirate. Na poslijediplomskom stručnom studiju Suvremena osnovna škola Zagrebačkog učiteljskog fakulteta ima zvanje učitelja savjetnika, a 2018. godine njezin digitalni sadržaj je ušao u 100 najboljih digitalnih sadržaja u Republici Hrvatskoj. Sestre od samoga početka uključile su se u borbu s koronavirusom u COVID ambulanti Doma zdravlja Bjelovar, kao i cijepljenjem na organiziranim punktovima. Ne treba izostaviti ni suradnju sa srednjom medicinskom školom, kao i sa studijem sestrinstva na veleučilištu u Bjelovaru. Čestite mi. Da značaj doprinosa 105. brigadu i koja je, nažalost, Domovinski rat obilježila velikom tragedijom i pogibijom pripadnika u Gusonjama. I ako govorimo o nekim vrijednim predmetima, koji imamo jedan od vrijednih, najvrijednijih predmeta, je ovaj lančić koji čuvamo, a to je lančić jednog od pripadnika Gusonjama, u kojem je on i...